Čuli ste njen stav, dakle ona ima svoj mandat, vrlo jasno rekla da ne želi ići sa teško poraženim gubitnicima, koji se i dalje, umjesto da se povuku, čestitaju, da krenu negdje u svoje interne procese, zašto im je rezultat bio toliko slab. Oni se i dalje bave nekom fikcijom i dalje vrlo zlonamjerno, lažno difamiraju i napadaju Hrvatsku demokratsku zajednicu. Dakle, sve koruptivne afere SDP-a, sve koruptivne afere svih drugih lijevih i teško poraženih oporbenih stranaka, mi ćemo sad stalno podsjećati hrvatsku javnost na te afere od bivše županice Lovrić-Mercel, od toga da se Kovačević sastajao sa nositeljem liste u 6. izbornoj jedinici Zmajlovićem, pa nikome ništa u medijskom prostoru, pa onda trgovina utjecaja prigodom imenovanja, gospođe Orešković na mjesto predsjednice Povjerenstva za sukob interesa. Kontinuirano ćemo podsjećati hrvatske građane i hrvatsku javnost na niz koruptivnih primjera i praksi koji se događa na toj kvazi antikorupcijskoj ljevici, gdje imate Grbina koji ne samo učinio to da je koristio naknade za odvojeni život kao zastupnika, nije imao pravo i onda ima obraza okolo govoriti drugome bilo kakve primjedbe. Dakle, te difamacije koje smo mi slušali godinama će dobivati od svih itekako žestok odgovor. Podsjećam još jednom da je, naravno, predvodnik te politike kršitelj Ustava Milanović, koji se sakrio već 2 tjedna, ide okolo po svakom sajmu, a bježi od vaših mikrofona. Dakle, neko ko je mjesec dana teško i grubo kršio Ustav i temeljne načela ustavnog poretka, doveo parlamentarne izbore na rub regularnosti, sada se sakrije negdje kao mali miš. Podsjećam još jednom, netko ko ima obraza doći na doček Rafala, hvaliti dolazak tih Rafala, a kada je trebao formalno se očitovati o odabiru Rafala, to je propustio učiniti.